Znamo da ti zločini nisu bili samo jednostrani. I tada je bilo četnika i jugovojske. U svom pohodu na Bjelovar, u kojemu je 1941. godine uspostavljena hrvatska vlast, konjički puk jugovojske car Dušan Silni iz Virovitice u Donjim Mostima pogubio je 11 nenaoružanih hrvatskih seljaka. U spomen na njih i još 53 mještana Donjih, Gornjih i Srednjih Mosti, poginulih i ubijenih u Drugom svjetskom ratu i poraću, položeni su vijenci ispred spomen obilježja. Vojni biskup, monsignor Juraj Jezerinac, istaknuo je da su toga 10. travnja 1941. svoj život dali iz ljubavi prema Bogu, crkvi i domovini, za čovjeka i narod. To je prvi ratni zločin počinjen 5. dana rata i početak ratnog vihora na ovim prostorima, kada su od 8. do 25. travnja četnici i velikosrbi u Bjelovaru i okolici ubili ukupno 33 Hrvata.